Vraćamo se u studio i vrijeme je za analizu suđenja u ovom 13. kolu Hrvatske nogometne lige. Ovdje je s nama u studiju gospodin Ante Kulušić, predsjednik sudačke komisije. Dobrodošli. Pozdravljam vas i sve gledatelje HNTV-a. I tu nam je i Miroslav Vitković, UEFA kontrolor. Dobrodošli u emisiju. Dobro večer vama i gledateljima. Gospodine Kulušić, za početak idemo se osvrnuti na ono što se događalo u 12. kolu gdje je bilo dosta pogrešaka. Analizirali smo to sve skupa u našem trećem poluvremenu. Kako vi gledate na to što se događalo u tom 12. ali i u ovom 13. kolu? Pa slušajte, istina je, bilo je puno pogrešaka. Ja bih ovom prilikom se želio zahvaliti trenerima sve četiri ekipe, i Rijeke, i Hajduka, i Dinama, i Osijeka, jer sve četiri ekipe su bile, da ne kažem, oštećene. Bilo je grešaka sudaca na štetu sve četiri ekipe i sva četiri trenera su se ponijela gospodski, svaka čast, dečki, hvala vam. Ja kao predsjednik sudačke komisije ću napraviti sve da grešaka sudaca bude što manje i da vaše ponašanje bude ovako kako je sad bilo. Da, nažalost, najviše grešaka je bilo možda na stranu Rijeke. Najgore je prošla Rijeka bila u tom prošlom kolu. Pa, apsolutno se slažem i izjava gospodina Keka koji je kazao da je bilo grešaka sudaca, međutim, da za poraz nisu krivi suci, nego ekipa Rijeke, to je vrlo, vrlo, vrlo korektno. I svaka čast gospodinu Keka. Ovo kolo, gospodine Vitković. Pa ovo kolo je bilo zanimljivo. Imali smo ponovo dva velika derbija, znači četiri vodeće momčadi su igrali između sebe i bilo je puno događanja, puno situacija, bilo je i određenih propusta, ali većina odluka je bila dobra. Pa da krenemo redom, s obzirom da imamo dosta situacija iz ovog 13. kola. Prvo ćemo se pozabaviti utakmicom između Hajduka i Dinama, derbi na Poljudu, glavni sudac Tihomir Pejin, pomoćnici Padaki i Križarić. Ovo je situacija iz pete minute, ovdje je bilo označeno zaleđe igrača Dinama, Sudanija. Tako je, rekao bih odmah da je na ovoj utakmici bilo dosta situacija oko zaleđa i da su uglavnom situacije bile dobro riješene, osim jedne koje ćemo vidjeti, a i ovdje vidimo ispravna odluka drugog pomoćnog suca koji je signalizirao nedozvoljenu situaciju. Znači, bez obzira što je noga igrača na poprečnoj crti, on je nagnut napred i svojim dijelom tijela koji može postići pogodak nalazi se u nedozvoljenoj poziciji. Da, tu je bila dilema malo je li Sudani bio u svojoj polovici terena. Pa zbog ponavljam, toga. Znači ako je gleda se najistureniji dio tijela koji je bliži, ali samo onaj dio tijela s kojim može postići pogodak, to znači bilo kojim osim rukama. Sljedeća situacija, 55. minuta, imali ovdje zaleđa igrača Dinama, tu je bio Sudanija, a Demi dolazi iz tog drugog plana. Tako je, ovo je jedna vrhunska odluka prvog pomoćnog suca gdje vidimo da je plavi igrač u poziciji zaleđa. Lopta je upućena, on ne igra loptom, bježi od lopte i u taj prostor utrčava drugi igrač koji se nalazi u poziciji zaleđa i igra loptom i ispravna odluka. Ovo je jedna stvarno vrhunska odluka i potrebno je da sudac ima koncentraciju da bi vrhunsku koncentraciju da bi doneo ovu odluku. 77. minuta, prekršaj nad igračem Dinama, Sudani opet tu bio, prekršaja ima, sad je bilo pitanje je li to bilo unutar kaznenog prostora. Da, također vidimo da plavi igrač stoji na crti, znači kaznenog prostora, ali ne gleda se mjesto gdje stoji nego gdje je prekršaj. A vidimo da je prekršaj učinjen na nozi koja je van kaznenog prostora, znači prekršaj je učinjen van kaznenog prostora. Ispravna odluka suca da dosudi slobodan udarac, znači ispred kaznenog prostora. E sad dolazimo do one situacije o kojoj ste već govorili, to je 88. minuta. Pogodak Dinama, je li mu prethodilo zaleđe? Tako je, rekao sam već, na ovoj utakmici bilo je jako puno zaleđa i to vrlo teška situacija. A ovdje vidimo da je sudac doneo krivu odluku u jednoj, kako mi suci volimo reći, stajaćoj situaciji, jednoj lakšoj situaciji, odnosno igrač je iz pozicije zaleđa vratio se, igrao loptom i u time znači, dodao svom suigraču koji nije u poziciji zaleđa. Ovdje ima još jedan naš izraz, to je indirektna pogreška suca, znači
koji ne postiže pogodak iz nedozvoljene pozicije, ali učestvuje u akciji. Asistent je za gol. A ovdje vidimo da je. I znači, nažalost, ovo je pogrešna odluka. Pogrešna odluka suca, pomoćnog suca, ali sad idemo na treću minutu sudačke nadoknade. Kazneni udarac za Hajduk. Tako je. Sudac je znači cijelu utakmicu imao vrlo visok kriterij prekršaja i svih ostali kontrolu na utakmici i vidimo da sve se događalo u završnici. Ovo je primjer, klasični primjer kada sudac treba dosuditi i mora dosuditi kazneni udarac i opomenuti igrača. O čemu se radi? Obrambeni igrač bez ikakve želje, bez pokazivanja namjere da igra loptom, jedini način koji je njegova akcija je usmjerena na to da spriječi napadača da igra loptu. Znači, na nedozvoljen način guranjem. Htio bih reći odmah da je UEFA ovu godinu posvetila upravo spriječavanju takvih situacija i kažnjavanju ovih situacija u kaznenom prostoru, ili primjećeno da igrači sve više se služe rukama, a sve manje uklizavaju u kaznenom prostoru. Isto to smo mi radili na našem izvanrednom seminaru koji smo imali prije 3 tjedna i drago mi je da je sudac primijenio naputak koji je dat i ispravna odluka i obavezna. Ovdje su bila čak i 2 zračna duela, možda i jedan i drugi su bili za prekršaj. Da, s tim da onaj prvi, oni su puno bliži lopti, oni su puno bliži u borbi u skoku za loptom. Znači ono možemo reći da je on možda i pokušao skočiti i igrati, ali ovdje vidimo da je ovaj igrač bez namjere da igra loptom, samo je rukama gurnio. I što je još najvažnije kad gledam ovo, kolika neopreznost dvojice igrača, koje oba dvojica rade prekršaj, a nijedan igrač od ove dvojice ne može igrati loptom. Nijedan igrač bijeli ne može igrati loptom, a 2 plava igrača rade prekršaj. Ovaj zadnji Stojanović gura puno jače nego ovaj na Almeidi. U svakom slučaju ispravno dosuđena kazneni udarac i opomena za Stojanovića. Tako je. I još jedna situacija iz ove utakmice, to je onaj duel Sigali-Erceg. Tražili su ovdje domaći kazneni udarac, Ihmir Pein se nije oglasio. Tako je. Je li ovo za kazneni udarac? Tako je, vidimo da je ovdje jedna brza akcija, brzi kontranapad. Evo ovaj snimak najbolje demonstrira da je, znači, ovo je bila borba za loptu, bio je replanje obrambenog igrača sa napadačem u želji za prostorom prema lopti. Sudac je šprintao za tom brzom akcijom, ali ovaj prekršaj se dogodio unutar prostora između 3 suca. Tako da je ovdje sudački tim, cijeli sudački tim unutar konzultacije, znači, dodatni pomoćni sudac, pomoćni sudac i sudac koji je bio iza njih donijeli su odluku da ovaj prekršaj nije dovoljan, ovaj kontakt nije dovoljan za prekršaj, a to znači da nije i kazneni udarac. Je li za vas to kazneni udarac? Ja tumačim pravila nogometne igre i nikad me nećete čuti da kažete ja bi ovo, ja bi ono. Ja tumačim pravila. Znači, ovo po pravilima nogometne igre nije dovoljan kontakt. Svaki kontakt nije prekršaj. Znači, time nije ni kazneni udarac. Gospodine Kulušić, imate nešto dodati u vezi derbija? Pa u vezi derbija dodat ću da se odigrala jedna vrhunska utakmica. Slažem se sa komentarima da je jedan od najboljih derbija koji je odigran. Ja sam, inače, u samom početku 1993. godine sudio 2 derbija u Splitu, Hajduka i Dinama. Isto pred ovolikim brojem gledatelja, ako nije bilo i više. I znam kako je biti u koži sucu na takvom derbiju. Odigrana je vrhunska utakmica, vrlo teška za suđenje. Vidimo sad i ovdje ove detalje, nepotrebne, totalno nepotrebne detalje. Što se tiče, komentirali smo prvi kazneni udarac, odnosno kazneni udarac za Hajduk, gdje je ispravan. Ovdje, što je kolega Vitković kazao, imamo prije kontakta igrača bijelih sa loptom. On je bio 3 metra ispred igrača u punom trku, gdje je bilo dovoljno remplanje minimalno da se on odbije. Imamo danas snimke po raznim medijima i portalima. Imamo snimke šta se događalo iza ovoga ispravnog remplanja i kad bi izdvojili jednu, drugu, treću, to bi jednu te istu situaciju mogli bi na 3 dijela
razvrstati. Međutim, i javnost, i stručna javnost, i obični gledatelji su ovdje apsolutno podijeljeni, jedni bi, drugi ne bi, ja apsolutno, kad je... Jel bi vi ili ne bi? Kad je bi ili ne bi, uvijek je prepuštam sudcu i uvijek stojim iza sudca. Vidjeli smo i ove detalje na kraju utakmice, puno nervoze je bilo tu, jer bilo tu još možda situacija da se dodijele dodatne opomene. Pazite, uputa u FIFA i UEFA u ovakvim situacijama da se obavezno inicijator, i u jednoj i u drugoj situaciji bile su dvije, da se inicijator tog takozvanog, da kažemo, nereda sankcionira, i još jedan igrač koji sudjeluje u tome, i sudac Pejin izvrsno postupio u jednom i u drugom slučaju, dao je po dvojici igrača javne opomene. Dobro, idemo na sljedeću utakmicu, to je dvoboj između Rijeke i Osijeka. Glavni sudac Goran Gavrilo, i imamo 23. minuta. Goran Gavrilo se ozlijedio ovdje, došlo je do promjene glavnog sudca, ali na njegovo mjesto je došao prvi dodatni pomoćni Matoc. Tako je. Rekao bi ovdje, znači, da je ovo, evo, rijetko se događaju ovakve situacije, ali evo, događa se. Znači, za sve ove slučajeve imamo propisanu proceduru. Kada imamo sudački tim od 6 ljudi kao ovdje, znači imamo i 2 dodatna pomoćna suca iza gola, propozicije i pravila kažu da prvi dodatni pomoćni sudac ulazi u teren i sudi umjesto suca koji se ozlijedi, jer je on također sa A liste za suđenje. Četvrti sudac u ovakvim situacijama je sa B liste, znači on je mahač. Kada je prvi pomoćni ulazi na suđenje, drugi pomoćni dolazi na mjesto prvoga, znači pomiče se sve za jednog, s tim da pomoćni sudac koji je četvrti i dalje ostaje vršiti ulogu četvrtog suca i pomaže. Moram reći, ovdje sam upućen dobro u ovu situaciju, da je ozljeda bila vrlo ozbiljna i nije se mogao vratiti čak da asistira, da stoji iza gola, jer je došlo do rupture lisnog mišića na tetive suca Gorana Gabrila. Idemo na 43. minutu u ovom susretu Rijeka-Osijek. Ovdje lopta pogađa igrača Rijeke u kaznenom prostoru. Je li trebalo biti suđen kazneni udarac? Evo, sami ste rekli, pogađa ga u ruku, znači iz velike blizine, ruka je uz tijelo. Znači nikakve namjere, nikakve želje za igranjem loptom nema, i vidimo ovdje da je ovo ispravna odluka, i sudac Matoc je ovdje ispravno procijenio da nema kažnjivog igranja rukom i pustio da se igra dalje. Apsolutno se slažem sa kolegom. Udarac je bio iz velike blizine, međutim nije bitno što je bio udarac iz velike blizine, da je ruka bila odvojena od tijela, da je proširio bujam, bio bi kazneni udarac. Ovdje je bilo uz tijelo. Ovo je bilo uz tijelo i nema govora o kaznenom udarcu. 44. minuta, izdvojili smo ovu situaciju, žuti karton za Mišića. Izdvojili smo zbog toga što je njemu ovo treći žuti karton, pa neće moći igrati u derbiju protiv Dinama. Žao mi je što nije prikazano 2-3 sekunde prije toga, da vidimo da je bio očigledan prekršaj. Nakon očigledno dosuđenog prekršaja guranja i držanja suparnika na sredini terena, sudac je dosudio slobodan udarac. Vidimo da je igrač protestirao i prigovarao i bacao loptu, i to je ispravna odluka, žuti karton. Ako ste gledali, evo, upravo sinoć je za ovakvu potez je Mario Mandžukić dobio drugi žuti isključujući kartu. Znači sve u duhu i pravilno kako treba. Dobro, u redu. Imamo i žute kartone koje je dobio Vešović kod Rijeke. Dakle, na kraju crveni karton. Pitanje, jesu li ovo bili prekršaji za opomenu? Ispravak, Vešović nije dobio crveni karton, Vešović je dobio žuti karton. Žuti. Rekli ste crveni. Isprika. Tako da je, ovdje vidimo da je sudac je dosta udaljen od te situacije. I on je procijenio da je prekršaj, što je ispravno. Znači, Vešović je pod lakticom gurnio igrača. Međutim, on je po svoje pozicije nije odmah reagirao, i tu mu je asistirao pomoćni sudac, uvjeren da je, ja sam razgovarao s njim, on je bio uvjeren da mu je stao na nogu,
Znači da ga je nagazio i po striktnim uputama gaženje mora. Ali snimak to ne potvrđuje gaženje. Sudac je pokazao žuti kart. Istina, može li se sad istina da je prebrisati taj žuti karton kad se vidi da je... Prekršaj je bio i vidimo da je posle igrač i protestirao i da je mahao rukama i da je bio vrlo agresivan. Znači bio je na rubu da dobije i drugi. Poslije vidimo situaciju da je taj igrač ponovo bio u jednom duelu i učinio je prekršaj također potezanje. Sudac je ispravno, evo pogledamo, znači ispravno, vidimo odlična pozicija suca. Mnogi su reagirali da je ovo drugi žuti karton. Drugi žuti karton mora biti evidentan i mora biti svime jasno. Vidimo da tu postoji malog držanja za dres i da vidimo da sudac ovdje stvarno bez ikakve tendencije nije mu ovdje pokazao žuti karton. Sudio je samo izravan slobodan udarac i to je ispravna odluka. Dobro, i razriješili smo i ovu situaciju. 74. minuta. Zaleđe dosuđeno Gavranoviću. Nakon toga lopta završava u mreži. Vidjet ćemo ovu situaciju, ima li ovdje zaleđe. Tako, vidjet ćemo sada i crtu i treba ovdje reći da i ovaj udarac i sve što se poslije dogodilo je bilo nakon zvižduka suca, tako da pogodak je postignut nakon što je sudac označio zaleđe. Vidimo kad povučemo crtu da su obrambenog igrača noga i napadač su koji je nagnut napred, je preko te linije znači nagnut i nalazi se u nedozvoljenoj poziciji, znači ponovo kao i ono usporedba sa Sudanijem i ovdje je ispravnu odluku dao. Ja bih samo ovdje još jednu stvar pojasnio. Znači kada se daje prednost napadaču? Prednost napadaču se daje kad nema zaleđa. Ako je zaleđe, zaleđe postoji. Znači, bilo ono malo ili ne, a ovdje postoji. Želim samo pojasniti u kojim situacijama dajemo prednost napadaču. Prednost napadaču kada sudac nije siguran šta je, označi i posle se utvrdi da je greška, sjećate se tog termina, prihvatljiva greška. To je UEFA-in termin jer je to toliko dvojbeno od 10-15. Ovdje vidimo da nije dvojbeno i ovdje niko nije na utakmici nije reagirao na ovu situaciju. Imamo situaciju gdje iz kola u kolo gledamo gdje pomoćni sudci radi se o desetinama centimetara. Da li je u pravu ili je u krivu. I mislim da je pomoćnim sudcima danas suditi puno teže jer su sami. Glavni sudac ima tim oko sebe. Ili još tri sudca ili još pet sudaca. Pomoćni sudac je ostavljen sam, ono što se kaže na milost i nemilost, desetinkama centimetara. I s obzirom, gledajući čitavo ovo prvenstvo i ovaj prošli dio od kad sam ja predsjednik, mislim da je bilo jako puno kritičnih odluka koji su u 10 cm gdje su suci pokazali pribranost. Ima i onih koji nisu hrabri pa da puste liniju ili 10 cm, ali greške. Ja sam samo uvjeren u jedno i siguran sam da greške nisu namjerne. Dobro. Naravno, nadamo se da nisu greške namjerno, onda to ne bi bilo dobro. Da. Idemo vidjeti što se događalo u dvoboju između Intera i Rudeša. Glavni sudac Bruno Marić, pomoćnici Sanja Rođak Karšić i Nikola Kečkiš. Ovo je 15. minuta. Pogodak za vodstvo Intera. Je li tom pogotku prethodio prekršaj na sredini terena? Da. Ovdje vidimo vrlo iskusnog suca koji je imao određeni kriterij na toj utakmici i u tom želji da razvije igru, da dozvoli puni razvoj igre, nije sankcionirao ovaj prekršaj. A tu je vidimo u blizini i pomoćni sudac, znači, koji je možda i također mogao pomoći. Ovo je prekršaj nakon čega indirektno postiže se drugi igrač pogodak, znači ovo je greška suca. 62. minuta ovog dvoboja, nova situacija. Ovdje je isto bilo prekršaj, ali je puštena ta prednost u izglednoj situaciji. Tako je. Ovdje vidimo znači, ono što sam već rekao, da pravi sudac i iskusan sudac ima hrabrosti da sačeka, da procjeni gdje ta lopta dolazi. A ovdje vidimo da dolazi kod suigrača, igrača koji izlazi sam pred vratara u znači, izglednoj prilici za postizanje pogodka. Šut, golman obranio. Odlična odluka, propisana odluka, vidimo ispravan znak rukama i sve kako treba.
Još jedna situacija iz ovoga dvoboja, 63. minuta, drugi pogodak Intera. Ovo je jako teška situacija, tu je bilo postavljeno pitanje je li bilo zaleća. Jasno, ovo je jako teška situacija, mi smo je gledali nebrojeno puta i vidimo da jedan igrač je djelićem tijela iza. Ali iza njega, ako vidite, između tog igrača i Sanje, Rođa Karšić koji je ovdje pomoćnica, postoji igrač koji je u ravnini sa tim igračem i ovdje nema kažnjivog zaleđa. Moram odmah reći da je Sanja stvarno u vrhunskoj formi nakon evropskog prvenstva je nastavila u svom odličnom stilu i ovdje je donijela ispravnu odluku. Iako moram reći da nije bila jedan metar u liniji, to se lijepo vidi na ovom snimci, ali je ispravnu odluku donijela i mi joj čestitam. 78. minuta, još jedna situacija. Da, ovdje vidimo situaciju nakon koje je postignut pogodak. Nema zaleđa, ispravna odluka. Ovo spada u domenu lakših odluka sudca. Iza ovog kuta kamere to se najbolje vidjelo. Možda sa tribine je djelovalo da je i nije, ali ispravna odluka. Idemo na utakmicu Cibalija Slaven Belupa, glavni sudac Frana Jović, pomoćnici Ambrinec i Đurak. Dva žuta kartona igraču Slavena i Ivanovskom u 45. i 50. minuti. Tako je. Meni uopće nisu jasni igrači koji nakon ovakvih situacija protestiraju, dramatiziraju. Pa ovdje je već i najobični gledatelj mu je jasno da je ovdje ruka upotrebljena, znači kao alat. Nije udario igrača, ali je, pogledajmo sada, pod lakticom udarac u bradu i vrat, predao, to je žuti karton. Isto to je napravio u prvoj slučaju. Ja ne razumijem čemu to dramatiziranje kad je ovo toliko evidentno. Ja vjerujem da taj igrač iz danas kad je pogledao to da je mu je sve jasno. Sad mu je vjerojatno jasno. Tako. 70. minuta. Zaleđe je dosuđeno. Je li ga bilo u ovoj situaciji? Da, evo, vidjet ćemo tu situaciju ponovo. Odmah bih rekao, sudac je donio krivu odluku iz razloga, vidjet ćemo, ovo je sada ispravno. Znači, nakon toga, napadač upućuje loptu, vidimo da se obrambeni igrač i napadač nalaze u istoj ravnini. Ali vidimo da sudac nije u ravnini. I to vraćam se na ovo. Sve odluke koje su suci doneli dobre su kada su u ravnini sa pretposljednjeg. A čim nije, tada je mogućnost. Pogrešna odluka, hvala Bogu, kažem, nije bilo postignuto, ali ovo je edukativno jedno i suci moraju voditi računa o tome. Ovo je samo jedno malo opravdanje, ako uopće može se nazvati opravdanje. Ovo je mlad pomoćni sudac koji je nakon prvog kontakta, nakon prvog centaršuta, on je ostao jednostavno gledati utakmicu. Ako vidite, ako možete vratiti, vidit ćete da on stoji, zamrznut i gleda utakmicu što se događa i onda maše zaleđe koje ne tu, nego evo sad kad pogledamo. On samo otprati, podigne zaleđe i ovdje je bio dobro postavljen. Ovdje je bio postavljen fenomenalno. Tu je bio skoncentriran i onda sad vidite kako on tamo ostane. Pogledajte sad on tamo stoji i gleda, ostao 4 metra iza linije. Dobro, idemo dalje na posljednju utakmicu ovog 13. kola Lokomotiva Istra. Glavni sudac Dario Bel, pomoćnici Zobenica i Berger. 7. minuta, prilika za Istru. Postavljeno pitanje je li bilo zaleđa, teren je bio strašan. Da, ovdje vidimo da je teren bio loš, i da je, ali to nije spriječilo da se donese ispravna odluka. Ovdje nema govora o zaleđu. I ovdje za suca te kategorije ovo je lagana situacija, ispravna odluka. Situacija o kojoj se puno više govorilo je iz 54. minute, kazneni udarac za Lokomotivu. Je li ovo za kazneni udarac? Tako je. Sada ćemo vidjeti iz dva dijela. Prvo bih rekao da ponovo ovdje imamo dobru odluku pomoćnog suca da igrač nije bio u poziciji zaleđa. Kada je izašao pred vratara, vidimo lopta u njegovoj kontroli i vidimo da je vratar klizećim startom prema lopti. Ali klizeći start prema lopti bez želje da uhvati loptu nogom, kupi, čini prekršaj.
Znači, načinio prekršaj i ispravna odluka. Znači, usporenom snimci se vidi da i desnom nogom, onom skvrčenom nogom, kupi igrača, a nema loptu u rukama. Da je slučajno vratar intervenirao, uhvatio loptu i nakon toga otklizao, tada tu nema prekršaja. Vidimo da vratar ne kontrolira loptu i da je u borbi za loptu načinio prekršaj. Ovdje kazneni udarac. Ja bih kazao vrlo jednostavno, ovdje je jedan vrlo neoprezan start vratara sa obje dvije noge na loptu. Vidite, ovo je vrlo rijetko se događa da vratar umjesto sa rukama ide sa nogama na loptu i mislim da ovdje ne bi trebalo biti ništa sporno. Nema. Neoprezan start, kazneni udarac. I imamo drugu ligu. Na terenima druge lige je bilo zanimljivo dvoboj između hrvatskog dragovoljca i Novigrada koji smo imali u direktnom prijenosu na HNTV-u. Puno je bilo ljutnje kod gostiju, kod Novigrada. Izdvojili, stražili su i da se očitujemo oko tih situacija, da se vi očitujete oko tih situacija. Prva 46. minuta dosuđen kazneni udarac za hrvatski dragovoljac. U Novigradu se ne slažu da je ovdje bilo kaznenog udarca. Na ovoj utakmici se upravo dogodilo ono, pogledajte ovo držanje i potezanje i ukoliko ovo nije kazneni udarac, onda ne znam o čemu pričati. Upravo na seminaru proteklom smo govorili o ovim situacijama, o potezanjima, o kaznenom prostoru i svaka čast sudu što je ovdje sudio kazneni udarac. U jednoj obećavajućoj situaciji gdje je upomenuo igrača. Glavni sudac Vedran Jelenčić je ovdje bio da. U pitanju. 57. minuta, signalizirano zaleđe gostiju Novigrada. Ovdje je sudac pogriješio. Ovdje nije bilo zaleđe. Nije bilo zaleđe. Evo vidjet ćemo možda iz ovog kuta. Čista situacija, kriva odluka. Kriva odluka pomoćnika. Na štetu Novigrada. I imamo još jednu situaciju, 88. minuta, drugi kazneni udarac za hrvatski dragovoljac. Opet je tu bilo gužve u 16 metara. Opet je bila ruka na leđima, ruka potezanje i guranje za dres. Vrlo slična situacija onoj. Ovdje Novigrad, evo vidi, pogledajte ruku na dresu i povlačenje. Ovdje je Novigrad, nogometni klub Novigrad i pojedinci iz nogometnog kluba digli su pola države na noge zbog ove utakmice i zbog ovih kaznenih udaraca. Međutim, oba dva kaznena udarca su ispravno dosuđena. Je li trebalo biti opomena još ovdje za igrača? Pa ovdje možemo razgovarati o tome da igrač može proći bez opomene za razliku od ono prvo je bila obećavajuća situacija gdje je on bio, tako reći, otvoren mu put prema golu. Ovdje igrač ide od gola i ovaj ga poteže. Mislim da ovdje može proći i bez opomene. Evo ga, s predsjednikom slažem. S tim smo zaključili ovo kolo. Imali smo malo i druge lige. Nadam se da u sljedećem kolu će biti manje govora o suđenju. Pa ja se nadam i mi koji vodimo sudačku komisiju, pojačani sa našim vanjskim suradnicima u komisiji, gospodinom Vitkovićem i Šetkom, da ćemo napraviti sve da bude što manje ovakvih grešaka. Međutim, vratit ću se ponovo, jednu rečenicu sam zaboravio u Splitu kad sam kazao da je odigrana jedna vrhunska utakmica i da je sudac, pomoćni sudac falio na najjednostavnijem detalju. Kad su svačko, izvodi se slobodan udarac, znači situacija je stajaća. Na najjednostavnijem detalju je falio, a koliko je bilo teških odluka pomoćnih sudaca i jednog i drugog. Evo ga. Nažalost, događa se. Da. S time bi vam se zahvalio za sudjelovanje u ovoj današnjoj emisiji i ovoj analizi iscrpnoj. Pa hvala i vama i nadamo se da će biti što manje detalja u budući. Idemo još pogledati poštovani gledatelji koji su parovi sljedećeg kola. 14. kola čeka nas opet derbi Dinamo Rijeka. Osijek će dočekati Lokomotivu. Potom Rudeš Cibalija, Slaven Belupo Hajduk i kolo će 30. listopada zaključiti Istra i Inter uz prijenos na Hrvatskoj nogometnoj televiziji.
Toliko u ovoj emisiji, u ovom trećem poluvremenu. Lijepo pozdrav i ostanite i dalje uz Hrvatsku nogometnu televiziju.